Ma ugasi to. Ja više neću biti dosadni staromodni djedica. Ja ću se sad potpuno promijeniti. ¡Epa! Un, dos, tres, un pasito pa'lante, María. Un, dos, tres, un pasito pa' atrás. Un, dos, tres, Ekipa, djedica je skroz poludio. Ako djedica nastavi samo plesati i pjevati, ovaj Božić će biti upropašten. Bome nema nade. Ima. Dobra čarobna leptirica! Hoće li patuljci i ove godine uspjeti spasiti Božić? Saznaćete u novoj božićnoj predstavi Vinkovačkog kazališta Plavi djed Božićnjak. Dođite!